Poštovani gledatelji, sretan vam i blagoslovljen Uskrs i dobrodošli u prosudbe. Veliko mi je zadovoljstvo što večeras u našem studiju mogu pozdraviti gošću Mariju Vučković, pomoćnicu ministra regionalnog razvoja i fondova Evropske unije. Dobro nam došli. Hvala vam lijepa, hvala i na pozivu. Evo za početak, kako je i sam ministar stupanjem na svoje novo radno mjesto prokomentirao zatečeno stanje u ministarstvu, pa je rekao da je ono zadovoljavajuće, ali da postoje velike mogućnosti za napredak. Možete li vi komentirati, evo nakon što ste došli na funkciju pomoćnice ministrice, kakav je vaš dojam bio? Pa evo, ja bih rekla kratko, počela bih od stanja ljudskih potencijala, pa bih zaključila da postoji vrlo jedan velik broj vrijednih i stručnih ljudi s kojima ćemo pokušati raditi na najbolji mogući način. Isto tako, jedan dio programa je bio pripremljen, gotovo do kraja isprogramiran. Tako da sad smo mogli započeti s natječajima što prije, koji se odnose na ovo razdoblje između 2014. i 2020. godine. Neki programi još uvijek nisu u potpunosti spremni. Namjeravamo ubrzati sve procedure. Prostora za napredak naravno ima. Prvenstveno smatram da treba bolje i češće komunicirati sa svim drugim tijelima središnje razine vlasti koji sudjeluju u procesima programiranja i u procesima apsorpcije europskih fondova, poput Ministarstva poduzetništva i obrta, Ministarstva poljoprivrede, Ministarstva zaštite okoliša i prirode, Ministarstva rada i mirovinskog sustava i mnogim drugim tijelima, nekim agencijama. Najviše od svega valja što više raditi s jedinicama lokalne i područne samouprave i drugim dionicima na lokalnim i regionalnim razinama, jer oni mogu bolje prepoznati konkretne potrebe stanovništva na svojim područjima i mislim da je tu velik prostor za napredak. Pa je u tom smislu ministar i započeo svoj mandat s redovnim koordinacijskim sastancima sa županima hrvatskih županija, regionalnim koordinatorima i drugim dionicima na tim razinama. Sve ste nam evo sada zapravo u nekoliko rečenica pojasnili. Jedna bolja suradnja, ono što bismo mogli zaključiti, je potrebna i usklađenost ministarstvima. To je nešto što su zapravo i svi oni koji su sudjelovali u raznim natječajima i govorili da jednostavno svako ministarstvo za sebe, različita dokumentacija, različite su potrebe, odnosno zahtjevi sa svake strane i teško je onda to sve uskladiti. Najviše se govori o korištenju novca iz fondova Evropske unije, pa je tako rečeno da brojne strategije nisu postojale. Kako bismo našim gledateljima pojasnili malo bolje o čemu se točno radi prije nego što se ide u određeni natječaj da bi se dobio novac, što se sve mora učiniti, dakle koje su to strategije koje se moraju prije toga uspostaviti? Pa prva strategija koju je potrebno ove godine usvojiti, a trebalo je i prije, strategija regionalnog razvoja Republike Hrvatske. Isto tako, da bi ona bila dobra, potrebne su regionalne strategije na nižim županijskim razinama, a i različite sektorske strategije poput strategije pametne specijalizacije, koja se često spominje, no i mnoge druge. Koliko ja znam, radit će se i na reviziji recimo strategije prometnog razvoja, vrlo važne, jer je prometna infrastruktura neophodna za ostanak stanovništva na svim područjima Hrvatske, što svi danas već uočavamo kao glavni problem, loša demografska slika i iseljavanje, napuštanje određenih prevelikih područja Hrvatske. U svakom slučaju, mi smatramo i već smo dio toga i napravili, da je bilo potrebno olakšati procedure, spojiti postupke, to su dopuštala zajednička nacionalna pravila i ministar je već izdao takve upute koje će ubrzati obradu prijava, to smo smatrali jednim od većih problema, skratiti vrijeme obrađivanja. Isto tako, trebalo je unificirati postupke. Znalo se događati da provedbena tijela u sustavu, primjerice za slične nedostatke nedostatke prijave određenog natjecatelja, da ga u jednom slučaju izbace u smislu nepoštivanja administrativne procedure, a u drugom slučaju se traži pojašnjenje. I ukoliko pojašnjenje bude zadovoljavajuće, natjecatelj bi ostao u postupku. Dakle, potrebno je bilo pojednostaviti, ubrzati procedure donošenja odluke, potrebno je unificirati
pretvoriti sve postupke pravednim i jednoobraznim za sve natjecatelje po svim natječajima i ubrzati otvaranje novih programa. Evo, najavljeni su i novi natječaji uskoro. Je li sad ova procedura koju ste morali proći da biste sve ovo obavili što ste nabrojali, mislite li da je to možda da je napravljeno ranije, da biste ovo vrijeme bolje iskoristili za neke druge stvari, možda za unaprijedili još više sustav ili možda došli do većeg broja natječaja koji bi dakle naši poduzetnici i svi zainteresirani mogli koristiti? Nije bilo razloga doista da se neke stvari ne naprave ranije, poput primjera koje sam malo prije istaknula, pojednostavljenja procedura, odnosno spajanja nekih faza u postupku odobravanja. Mi smo dakle dali upute, to je dobar primjer, mislim da je to da je riječ o dobrom primjeru, po kojima će se broj procedura s prethodnih 7 smanjiti na 7. Na 5, oprostite. Evo, zajednička nacionalna pravila su to dopuštala. Nije bilo nikakvog razloga da bude 7 i to će sigurno značajno skratiti vrijeme postupka. Takvih je primjera još. Neke stvari su se mogle raditi ranije, da se više koordiniralo prije s jedinicama lokalne, područne samouprave, ostalim dionicima na svim razinama i u svim sektorima, javnom, privatnom, znanstvenom i civilnom, onda se ne bi događalo da sada, recimo, po određenim prioritetima imamo preveliki broj prijava koje su dobre, koje imaju sve potrebne uvjete, a s druge strane, po određenim prioritetima za koje su osigurana znatna financijska sredstva, da mi nemamo spremnih projekata. E sad, koji su to prioriteti? O čemu sad to govorimo? Pa mislim da će biti potrebno se dobro potruditi da se ispune alokacije koje su vezane za okoliš, recimo klimatske promjene, to su velike alokacije. S druge strane, mi smo upravo zatvorili natječaj za obnovu kulturne baštine u turističke svrhe prije svega, gdje u vrlo kratkom vremenu smo dobili gotovo 3 puta više potpunih prijava nego što je bilo predviđeno financijske alokacije koja je trebala trajati do 2020. godine. Mi smo je privremeno zatvorili. Nastojat ćemo ishoditi dodatna sredstva za sve prijave koje zadovoljavaju administrativno, a otvorit ćemo kad vidimo je li moguće preusmjeriti sredstva iz nekog drugog programa u taj. Dakle, istina je da je Ministarstvo regionalnog razvoja bilo ograničeno i nekakvim formulama, potrebama koncentracije po sporazumima s Europskom unijom u određena područja, ali isto tako i mislim da će to vrijeme vrlo brzo pokazati da se moglo bolje i više usmjeriti u one projekte i programe za koje doista imamo brojne spremne projekte po Hrvatskoj. Takvih je projekata samo iz Hrvatske županije i grada Zagreba stiglo preko 1700 u ministarstvo u protekla 2 mjeseca. Znači imamo nesrazmjer što se tiče organizacije podređenim sektorima za korištenje fondova i onoga što dolazi iz terena, onih traženja koja bi se u te programe mogla uklopiti. Imamo nesrazmjer između predviđenih alokacija i između projekata koji su spremni, znači odgovarajućih spremnih potreba korisnika. No, rekla sam, ne može se svemu udovoljiti. Mi moramo udovoljiti određenim pravilima za koncentracije, tako da je teško očekivati 100% usklađenost, no sigurna sam da ona može biti bolja, pa ćemo sada i raditi na tome. Pogledat ćemo što se može promijeniti, na koji način se može to bolje uskladiti samo određenim prealokacijama, a sljedeće godine nam dolazi i revizija operativnih programa, pa ćemo možda moći napraviti i neke značajnije promjene. Spomenuta je baza podataka projekata. Što se tu napravilo? Što je tu novoga zapravo? Baza koja do sada nije postojala. Baza projekata je trebala doista biti spremna sigurno ima 5-6 godina. Recimo, mislim 2010. godine da su se tražili podaci od regionalnih koordinatora, to su županijske razvojne agencije, za dostavom projekata u središnju bazu. Dakle, tada se na njoj počelo raditi. Ne vidim, zaista ne vidim opravdanog razloga zašto ona nije profunkcionirala do danas. Ministar Tolušić je odmah po stupanju
na dužnost zatražio sve spremljene projekte s građevinskim dozvolama od Hrvatske županija koji su to prikupili naravno u suradnji s drugim dionicima. Projekti su prijavljeni, na bazi se radi, baza je praktično profunkcionirala, sada je dorađujemo, obavljene su prve konzultacije i radionice s korisnicima, s onima koji će unositi podatke u bazu, a isto tako obučavaju se i ljudi u Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije koji će zajedno s korisnicima raditi na bazi kako bi se nju još više usavršilo i kako bi ona isto tako olakšavala sutra korištenje europskih fondova. Evo, s jedne strane govorimo o korištenju dakle, ponuđenih sredstava iz europskih fondova. Možemo još malo pojasniti koje su to mogućnosti i prilike u korištenju dakle, svih tih investicijskih instrumenata. Glavni programi preko kojih se koriste europski fondovi u Hrvatskoj su operativni program konkurentnosti i kohezija za razdoblje od 2014. do 2020. godine, te operativni program učinkoviti ljudski potencijali. Isto tako potrebno je naglasiti važnost dva velika sektorska programa, to je program ruralnog razvoja i nedavno usvojeni operativni program za ribarstvo. Nama je na raspolaganju iz glavnih programa preko 10 milijardi eura u razdoblju od 2014. do 2020. Malo kasnimo. Isto tako, pored tih programa, na raspolaganju su nam sredstva namijenjena promicanju europske teritorijalne suradnje. Zatim različiti direktni programi, programi pod Europskom komisijom, programi namijenjeni razvoju, istraživanju, cjeloživotnom učenju, obrazovanju, razmjeni znanja mladih, kako mladih, tako i starijih, i programi namijenjeni poduzetništvu i izvan ovih glavnih programa koje sam vam spomenula. Sredstva su osigurana dakle, putem operativnih sektorskih i drugih programa, a ona se u Europi osiguravaju prije svega putem Europskog fonda za regionalni razvoj, Kohezijskog fonda, Europskog socijalnog fonda, Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj itd. Kad slušamo to, nekako je sve obuhvaćeno i čini se da smo možda bili malo spretniji i spremniji da bismo riješili brojne probleme kada govorimo dakle, i o financiranju iz fondova, ali i o ovom drugoj strani, odnosno drugim poslovima ministarstva, a to je regionalni razvoj. Čini se da nije trebalo takvih biti nesrazmjera i takvih problema kakvih evo sad imamo u odnosu na određene dijelove Lijepe nam naše. Pa tako onda evo Slavonija nam je nekako svih pet njenih županija non stop pri dnu svih mogućih ljestvica, bilo da se radi o poljoprivredi, proizvodnji, poduzetništvu. Međutim, koliko smo shvatili iz onoga što je i ministar sam obišao i što je komentirao, Slavonija ima velikog potencijala. Hoće li se moći tu dogoditi neke promjene? I Slavonija i cijela Hrvatska imaju velikog potencijala i u ljudima i u prirodnim resursima. Međutim, uvijek je osnovno pitanje kako potencijale pretvoriti u snage. Ministar je istaknuo da su dva ključna projekta od kojih polazi izgradnja Pelješkog mosta koji će spojiti, krenut ćemo od početka, dva odvojena dijela Dubrovačko-neretvanske županije, odnosno dva odvojena dijela Republike Hrvatske, odnosno dva odvojena dijela Europske unije, a drugi ključan projekt je navodnjavanje Slavonije. Slavonija ima velikih problema, to svi znamo, demografskih, ima i cijela Hrvatska, a Slavonija pogotovo, niske razine indeksa razvijenosti. Slavonija je nezadovoljna postojećim podjelom na statističke regije koje grupiraju Slavoniju s visoko razvijenim dijelovima Hrvatske, s središnjom Hrvatskom i s gradom Zagrebom. To je potrebno analizirati. Postoji i mišljenje da bi drugčija podjela Hrvatske na statističke regije
dovela do gubljenja određenog dijela sredstava za cijelu Hrvatsku, pa je potrebno izvagati u kojem slučaju je gubitak veći, odnosno je li veća korist promijeniti statističke regije i odvojiti Slavoniju, ali u svakom slučaju potrebno je, ukoliko se i ne mogu mijenjati statističke regije, potrebno je Slavoniju promatrati na drugi način i naći onda druge načine posebnog podupiranja Slavonije. Sve drugo bi bilo loše jer je ona danas u statističkoj regiji s gradom Zagrebom, a recimo indeksi razvijenosti slavonskih gradova i općina su 40-50%, a grada Zagreba značajno preko hrvatskog prosjeka koji u ovom slučaju se razmatra na razini od 100%. Dakle, opet neke promjene prije nego što krenemo u konkretne korake. Što sa indeksom razvijenosti? Može li se on mijenjati? Treba li ga mijenjati? S obzirom na ovo što ste evo sada rekli. Indeks razvijenosti je kompozitni indeks. Uveden je prije par godina u Hrvatsku. Dobro da je uveden. Bilo je potrebno sustavnije praćenje i podupiranje svih dijelova Hrvatske. Njega određuje 5 parametara. Po mom mišljenju, ali to ćemo nastojati potvrditi sa stručnjacima i znanstvenicima koji su već angažirani od strane Ministarstva regionalnog razvoja da zajedno s nama rade na eventualnoj preinaci indeksa razvijenosti. Mislim da je potrebno dati puno veći značaj demografiji u Hrvatskoj indeksu razvijenosti. Inače, on sada ima 5 parametara. Jedan od njih je isto i gubitak stanovništva, nazovimo to tako, ali s obzirom na ono što se događa i koliko ovo demografsko negativno kretanje, kolike posljedice može imati i po gospodarstvo i po obrazovanje i po mirovinski sustav Republike Hrvatske, mislim da mu nije data dovoljna važnost. Što se tiče određenih potpora koje određeni dijelovi dobivaju s obzirom na taj indeks, što bi se tu onda eventualno moglo promijeniti? Indeks razvijenosti je ključni, ali nije jedini pokazatelj po kojemu se dobivaju potpore za određene jedinice lokalne samouprave, odnosno krajeve, bilo otočne, bilo ruralne, bilo brdsko-planinska područja i tako dalje, da ne nabrajam. Imamo puno primjedaba na postojeći sustav potpora koja dolaze iz brdsko-planinskih područja i iz Slavonije i s otoka. Ove godine namjeravamo dovršiti strategiju regionalnog razvoja koja treba prepoznati temeljne razvojne probleme i prioritete, dati provedbene mehanizme i za sveukupni napredak hrvatskih krajeva, ali isto tako za ujednačavanje uvjeta života, odnosno za smanjivanje regionalnih razvoja. To je temeljni strateški planski dokument Hrvatske. Nakon izrade strategije regionalnog razvoja vidjet ćemo da li i na koji način treba mijenjati zakon o regionalnom razvoju. Sigurno pristupamo izmjeni zakona o otocima. Cijeli program podupiranja otoka je prilično već star. Na njemu se strateški nije dugo godina pa i desetljeća radilo i to je potrebno revidirati. Potrebno je načiniti nove javne politike u pogledu razvoja otoka. Iako moram to istaknuti i drago mi je da možemo primijetiti određene pozitivne trendove koji se događaju u zadnjih 10 godina na hrvatskim otocima. Što je najkorisnije, evo recimo, što biste mogli izdvojiti, nešto što doista je od velikog značaja za razvoj otoka? Za razvoj otoka mislim da će biti vrlo značajan jedan specifični cilj i mjera podupiranja otoka iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija koja predviđa 80 milijuna eura za ulaganje u prometnu povezanost otoka s kopnom. Dakle, prometna povezanost, to su pokazali otoci koji ne gube stanovništvo, koji su primjeri dobrih događaja, dobrih trendova posljednjih 10 godina poput Čiova. Dakle, prometna povezanost ključ. Isto tako potrebno je razviti niz drugih mjera, pa na tome se i radi. Kao i u drugim krajevima, te mjere imaju različiti su dimenzija, odnose se i na ostanak mladih, i na obiteljsku politiku, i na razvoj poduzetništva, na razvoj poljoprivrede. To naravno vrijedi za otoke, ali i za druge krajeve.
Spomenuli ste prometnu povezanost, no ovo sve o čemu sada razgovaramo i što ste spomenuli da je bitno na čemu se mora raditi, a do sada nije bilo dobre komunikacije, dakle ključna je komunikacija svih dionika, dakle i lokalna i regionalna, a i ona nacionalna baza. Što su, možemo u tom smislu pojasniti i postojanje partnerskih vijeća, što su, kako su osnovana, što sve uključuju, na koji način pomažu zapravo i dio su cijele ove mreže, možemo tako reći, komunikacijske? Partnerska vijeća su tek osnovana. Ona su osnovana na razini tih statističkih regija, kontinentalne Hrvatske i Jadranske Hrvatske. Kontinentalna Hrvatska obuhvaća 13 hrvatskih županija i grad Zagreb, a Jadranska Hrvatska 7 županija. Ova partnerska vijeća su osnovana nedavno odlukom vlade od, čini mi se, 17. veljače 2016. godine. Po dobivanju odluke vlade u Ministarstvu regionalnog razvoja i europskih fondova pristupili smo stvarnom konstituiranju partnerskih vijeća. Ona su tek osnovna, međutim, doista veseli angažman svih onih koji u njima sudjeluju, a dolaze iz akademskog, iz privatnog, iz javnog, iz civilnog sektora, isto tako s razina središnje vlasti. Pored Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, u partnerska vijeća uključeno je još 13 ministarstva, uključene su sve županije, regionalni koordinatori, predstavnici poduzetničkih potpornih institucija, strukovnih organizacija, turističkih zajednica, sindikata, poslodavaca u ključnim djelatnostima i veseli njihov angažman koji je bio na prvim sjednicama prilikom radionica za izradu SWOT analize za strategiju regionalnog razvoja. Tražili su i dodatne radionice, uključili su se i pisanim putem, prosljeđivaju nam različite dobre ideje, preporuke, sugestije kako bi sutra naša strategija doista prepoznala prave potrebe i omogućila odgovarajući provedbeni mehanizam za ostvarivanje ciljeva. Je li njihova uloga, dakle, samo savjetodavna ili će oni moći baš biti dio samog onog krajnjeg odlučivanja što i kako će se napraviti, ili je sada na ministarstvu da odabere koje savjete, što će poslušati, gdje će ipak ići nekim svojim putem? Jer nabrojali ste zaista puno sudionika i puno osoba. Treba to sve iskoordinirati i dobro se dogovoriti. Nadam se da će biti dogovora. 87 članova za kontinentalnu Hrvatsku, odnosno 59 za Jadransku Hrvatsku. Potrebna je dobra koordinacija, no tijelo je savjetodavno. Osnovano je kao savjetodavno, ali baš zato želeći dokazati koliko nam je ono važno, mi smo predložili da tim partnerskim vijećima predsjedavaju osobe s regionalnih razina, a ne iz središnjih. Evo, nadam se da će i tu biti, dakle, određenog pomaka. Nedavno je otvoren poziv za iskaz interesa za sufinanciranje projekata u 2016. godini po programu održivog razvoja lokalne zajednice. Pa možemo li malo pojasniti o čemu se radi, koja su dosadašnja iskustva? Program održivog razvoja lokalnih zajednica provodi se već niz godina. Korisnici su zadovoljni takvim programom. Bili bi sretni da su osigurana sredstva veća, ali on se financira iz nacionalnih sredstava, ne financira se iz europskih sredstava. Međutim, metodologija je preuzeta u skladu s europskim propisima i natječajima, tako da pored toga što se njime financiraju dobri, relativno manji projekti različitih lokalnih zajednica, pored toga što posebno prepoznaje one sa najnižim indeksom razvijenosti, on može služiti i kao dobra priprema korisnicima sutra za apliciranje na značajnije natječaje sa značajnijim sredstvima koji se nude putem različitih operativnih, sektorskih i drugih programa, a financiraju se većim dijelom iz europskih fondova. Ajmo malo na ove prekogranične programe. Što nam oni zapravo nude? Gdje smo tu, evo, što se tiče naših susjeda, onih prvih do nas? Isto tako, tri poziva su u tjedan dana otvorena. Pa možete nam malo to isto pojasniti?
Pa Republika Hrvatska sudjeluje u 13 programa koji čine evropsku teritorijalnu suradnju. Osim prekogranične suradnje, koja je za nas najznačajnija u tom segmentu, postoji još i transnacionalna suradnja i međuregionalna suradnja kao najmanje izdašan segment evropske teritorijalne suradnje, barem u slučaju Hrvatske. Dio programa je bilateralan, dio je sa zemljama članicama, dio sa zemljama nečlanicama. Jedan program je trilateralan, to je program Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Svi su programi prekogranične suradnje izdašniji nego programi prekogranične suradnje iz prošle financijske perspektive Europske unije za razdoblje od 2007. do 2013. godine. Prioriteti koji su u većini njih prepoznati i putem kojih bi se trebali financirati oni programi koji im udovoljavaju su zaštita okoliša, energetska učinkovitost, razvoj turizma, posebno uz valorizaciju prirodne i kulturne baštine, poticanje inovacija na nekim programima poput Hrvatska, Italija, to je poseban vid inovacija koje recimo nazivamo plave inovacije. Ono što je novo na nekim bilateralnim prekograničnim programima je prioritet koji se odnosi na sektor javnog zdravstva i socijalne skrbi, suradnje među obrazovnim ustanovama i tako dalje. Mnogo je toga. Kakva je zapravo evo suradnja? Tu nam je rekli ste, spomenuli ste i Sloveniju i Mađarsku i Bosnu, Crnu Goru. Italija, pa transnacionalno. Što s kim ide najbolje zapravo? Pa meni se osobno čini da bi korisnici najviše željeli razvijati projekte u sektoru turizma, obnovu kulturne, očuvanje prirodne baštine. Takvo je moje iskustvo, dosadašnje iskustvo, a ja dolazim isto s regionalne razine. Mislim da je takvim zahtjevima potrebno udovoljiti, da je potrebno osigurati što bolje, što izdašnije alokacije za takve prioritete, ali isto tako poticati i poduzetništvo, poticati i inovacije, poticati sve ono što će nam osnažiti zaposlenost i ostanak mladih, i to ne može biti samo investicija u javnom sektoru, pa makar one bile i u turističku i kulturnu infrastrukturu. Valja podići tu poduzetničku svijest, valja poticati kreativnost, obrazovanje, istraživanje i razvoj, jer je realni sektor ono što na dugi rok doista istinski potiče poboljšanje socioekonomskih uvjeta kojima težimo. Mislite li da su u tom smislu onda potrebne još neke dodatne edukacije, da imate dovoljno zahtjeva u tim područjima? Sad ste, evo, rekli ste, išli ste osloboditi određene papirologije nepotrebne, uskladiti sve papire, sve zahtjeve, dakle olakšati put do korištenja tog novca, no mislite li da u nekim područjima je potrebna ipak dodatna edukacija, dodatni poticaj? Svakako. I baš iz tog razloga smo mi najavili i drugčije korištenje takozvane tehničke pomoći koja nam je dostupna iz sredstava Europske unije. Tehnička pomoć se osigurava za izgradnju upravljačkih kapaciteta, za razvoj, za prenošenje znanja, za potporu korisnicima. Do sada se ona nije koristila dovoljno brzo, a još veći problem je što se koristila na središnjoj razini. Ministar Tolušić je najavio da će tehnička pomoć od sad se dijeliti i s regionalnim koordinatorima, odnosno županijskim razvojnim agencijama koje su se do sada dokazale u pripremi, prijavi, provedbi projekata financiranih iz europskih fondova, koje su na terenu, koje obilaze i mogu obilaziti više od središnje razine korisnike, koje će na taj način pomoću tehničke pomoći osnažiti svoje kapacitete na bolji i efikasniji način pomoći korisnicima u različitim područjima, posebno tamo gdje je takva potreba izraženija. Pomoć im u pripremi prijave projekata, izradi tehničke dokumentacije, ishođenju suglasnosti i svim drugim radnjama. Evo, možemo se malo vratiti na ovu prekograničnu suradnju u smislu Bosne i Hercegovine. Koji su to programi koje može koristiti i Bosna, a povezani su sa Hrvatskom i inače, koja je to suradnja sa hrvatskim dionicima u korištenju tih instrumenata?
Pa bila bi slobodna reći da je Bosni i Hercegovini, koja nije zemlja članica, pa ne može koristiti one programe koje sam prije navodila kao Hrvatska, da je za nju najznačajniji segment u ovom trenutku, najznačajnija mogućnost korištenja evropskih sredstava proizlazi iz evropske teritorijalne suradnje. Bosna i Hercegovina ne može koristiti međuregionalnu suradnju, no može koristiti programe prekogranične suradnje i programe transnacionalne suradnje. Ona je dio ovog novog trilateralnog programa Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Crna Gora, koji je puno izdašnije nego prethodni, težak je 67 milijuna kuna, odnosno 57 je iz evropskih sredstava, a preostalo su nacionalna sredstva. Ona ima i dva odvojena bilateralna programa, Bosna i Hercegovina i Srbija, odnosno Bosna i Hercegovina i Crna Gora, no najizdašnije je ovaj s Hrvatskom. Isto tako može koristiti novi program razvoja jadransko-jonske suradnje, Adrion, koji je isto vrlo financijski izdašan. Prvi poziv je upravo pri kraju. Mislim da traje do 29. ožujka. Zatim program transnacionalne suradnje Mediteran. Program koji se odnosi na financiranje dunavskih područja. Program pod nazivom Možete nam malo Adrion, malo više o njemu reći? U smislu Hrvatske. Dakle, to je, možemo reći, nadogradnja prethodnog programa Jadranska prekogranična suradnja u kojem su sudjelovali i Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Program je donekle promijenio prioritete, unaprijedio i pomoću njega će se moći da nadograđivati dobri projekt iz Jadranske prekogranične suradnje. Mislim da neće imati neke nedostatke prethodnog programa. Tu je bilo nedostataka, pogotovo tu je bilo određenih upravljačkih nedostataka i nerazumijevanja. A isto tako, mislim da će Hrvatska i Bosna i Hercegovina moći još bolje i intenzivnije surađivati na sadašnjem programu Adrion, koji se dakle više ne naslanja samo na jadranske zemlje, nego se širi i obuhvaća sve one zemlje koje su dio i strategije makroekonomske jadransko-jonske strategije. Hrvatska i Bosna i Hercegovina će sigurno moći bolje surađivati. To se vidi kad bi se analizirali prethodni poziv iz Jadranske prekogranične suradnje, koliko se više projekata prijavljuje po svakom pozivu, koliko se suradnja unaprijeđuje, koliko su projekti kvalitetni, pa se oni koji su se pokazali najboljima i ne napuštaju, nego se razmišlja o njihovoj nadogradnji, uspostavljena su bolja partnerstva, pa vjerujem da će rezultati biti vidljivi. Dakle, pred vama je stvarno puno, puno posla. Iz dana u dan nove stvari se najavljuju. Što je ono, recimo, možda ako nam možete reći, na čemu sada, možda čak i neku ekskluzivu nam možete objaviti, u čemu ste sada najviše vi uključeni? A ja sam sad kao ona koja je zadužena za upravu za regionalni razvoj, najviše zadužena dakle, za izradu temeljnog strateškog planskog dokumenta, strategije regionalnog razvoja. Naravno, bit ću uključena i u ocjenjivanje postojećeg indeksa razvijenosti i eventualne preporuke za njegovu promjenu, zajedno ipak i sa drugim ljudima iz ministarstva i stručnjacima koje ćemo u tu svrhu angažirati. A u mojoj upravi je Europska teritorijalna suradnja, znači programi prekogranične suradnje, transnacionalne suradnje, međuregionalne suradnje. Neki su natječaji objavljeni. Republika Hrvatska, odnosno naša agencija za regionalni razvoj, prvi put je upravljačko tijelo za dva programa. Neke natječaje tek treba pripremiti, poput Hrvatske i Italije, a to je program koji s nacionalnim sufinanciranjem iznosi preko 200 milijuna eura, preko 220 milijuna eura. Ono što smatram vrlo važnim dijelom posla i na kojem ćemo se morati značajno angažirati u suradnji s mnogim drugima je izmjena Zakona o otocima i razrada
dodatnih potpornih mjera za pogođena područja Hrvatske i ona koja su bila ratom pogođena, ali i dodatno ona koja imaju otežane socioekonomske uvjete življenja. Dakle, s jedne strane izmjena zakona, s druge strane potreba dakle, ove strategije regionalnog razvoja. Što mislite, koliko će trebati do nekakvih prvih rezultata, do nekakve nivelacije, odnosno smanjenja tih tako velikih razlika između pojedinih dijelova Hrvatske, nekog osjećaja boljeg života u tim dijelovima? To je vrlo teško pitanje, međutim, ukoliko uspijemo u ovom putu ubrzavanja korištenja pojednostavljenja procedura, ukoliko uspješno ispregovaramo s Europskom komisijom određene promjene u korist onih programa i projekata koji su pripremljeni, a recimo za njih nedostaje sredstava, onda će se određeni efekti moći vidjeti u nekom relativno kraćem vremenu, možda i u ovom programskom razdoblju 2020. godine. No, ovdje je riječ o vrlo ozbiljnim javnim politikama koje se suočavaju s iseljavanjem, sa konstantno niskom razinom konkurentnosti u hrvatskih poduzeća koje je unatoč različitim oblicima potpora, ulaganja u infrastrukturu, se nije značajno promijenila na bolje u posljednjih 10-15 godina. Suočavamo se dakle s velikim problemima, pa mislim da je procjenu učinaka potrebno podijeliti na jedno kraće, na one koje možemo vidjeti u kraćem razdoblju i na one koje nećemo moći vidjeti u kratkom razdoblju. Što se tiče ovih izmjena zakona, u to već krećete, dakle imate suradnike što se toga tiče? Što se tiče zakona o otocima, u to krećemo. Isto tako, neću govoriti o izmjenama zakona, ali ću reći da smo počeli analizu učinaka posljednjih izmjena zakona koji se odnosi na brdsko-planinska područja, da tražimo dodatne podatke, statistiku i od jedinica lokalne samouprava koje su, čini mi se, izmjenama nezadovoljne i pogođene analizama, pa ćemo vidjeti što s tim. Kakve su reakcije evo, na glas o takoj jednoj mogućoj promjeni? One to traže od nas. Mi reagiramo na njih. Traže. Dobro, ali mnogo toga ljudi traže, dolaze, uporno tvrde da nešto ne funkcionira, pa nije uvijek tako laka odluka ići u određene promjene. Pa evo, rekao, što se tiče zakona o otocima i strateških dokumenta koji se odnose posebno na područje otoka, oni su doista stari. Svakako je potrebno na tome raditi i to smo najavili da s tim krećemo. Što se tiče brdsko-planinskih područjima, najprije ćemo, u tom području se dosta toga mijenjalo posljednje 2-3 godine i sad ćemo analizirati ozbiljno kakvi su učinci tih promjena. Jedinice lokalne samouprave su definitivno njima nezadovoljne. Neke od njih su nam dostale podatke na temelju kojih možemo sa sigurnošću procijeniti da su im izmjene financijski štetile ako se analizira proračun. Možda je potrebno analizirati i neke druge segmente, ne samo lokalne proračune. Pa kad dobijemo podatke od svih jedinica lokalne samouprave koje smo zatražili, onda ćemo obaviti jednu ozbiljnu analizu za preporuke. Ova nam je godina, smatram je ključnom, 2016. za donošenje eventualnih promjena zakona ili usvajanje novih zakona i strategija. Mislim da to ne smijemo prenositi u sljedeća razdoblja nikako. Dakle, puno vas posla očekuje u sljedećem periodu. Mislite li da će sve ovo što želite promijeniti i da tako kažem, uspostaviti određeni red na nacionalnoj razini sa dobrom komunikacijom koju ste spomenuli u svim dijelovima Hrvatske i sve što ste evo do sad napravili osnivanjem i ovih partnerskih vijeća i da će polučiti određene rezultate do kraja mandata? Hoće li oni biti vidljivi? Pa, ja mislim da se svaki ozbiljan rad ipak vidi, da većina procjeni da se radilo i da se unaprijedilo. Tako je moj mišljenje. Ja sam optimistična.
Hvala vam najljepša što ste bili naša gošća, što ste odlučili izdvojiti evo vremena i za Laudato televiziju. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste i večeras bili s nama i kao i uvijek i večeras ćemo vas podsjetiti da smo tu na našem portalu www.laudato.tv da sve što vas zanima i sve što želite nam poručiti, a vezano je uz ovu emisiju, da to možete na našu e-mail adresu prosudbe@laudato.hr i naravno tu smo i na Facebooku. Hvala vam lijepa još jednom i hvala vama, dragi gledatelji, ostanite uz Laudato TV. Hvala vama i sretan i blagoslovljen Uskrs.